Znali ko zašto su mi dali ime Roberto. Znali ko zašto me moja mater zove Roberto. Mogli su me nazvat Jure, Mate, Jere, Frane, Ive ili prosto Ikan. Makar bi znao klen sam. Zašto moja mama kaže da je dama? Da nije čuvala ovce. Neko da je bokom dano po valjda brojila novce. Nije čuvala ovce, brojila je novce. Goste k nama došao sa sela, bi prosto al srdačno naždva nas je pršuta i sira. Smijali se, šalali i cijelo vrijeme pričali kako su ovce čuvali. Yeah.